U noći između 30. aprila i 1. maja 1992. godine na ovom mjestu pala je prva žrtva proteklog odbrambeno-otadžbinskog rata u Prijedoru. Radenko Đapa ubijen je na putu u stanicu policije gdje je bio zaposlen. Decenije prolaze, ali bol i sjećanje njegovih najbližih ne jenjavaju. Teško mi. I danas mi je teško. Nemam nikoga više. Imao sam njega. Sasvim. Ja i žena sam. On nije znao mrziti nikoga. Nije nikome nasmetao ko jedan nokat. Ali zločinci nisu prezali. Oni su svoje ispunili, a mi danas tugujemo. Porodicu i prijatelje najviše boli što za njegovu smrt krivac nikada nije pronađen niti izveden pred lice pravde. Radenko Đapa je prva žrtva u gradu Prijedoru. Želim to da poručim prvo tužilaštvu BiH. Evo, nakon 23 godine mi se ovdje okupljamo. Nikada niko nije ni pronađen ni procesuiran. Izgleda da nama, Srbima, se takve stvari dešavaju i da to nikoga više i ne interesuje u Bosni i Hercegovini. Iz organizacije porodica poginulih i zarobljenih boraca i nestalih civila posjećaju da Srbi nisu prvi zapucali prije 23 godine. Da jednostavno uputimo poruku i svijetu i za naše komšije da je to prva žrtva u Prijedoru, srpska žrtva koja je ubijena. Na spomen obilježju u Kozarskoj ulici u Prijedoru, gdje je prije 23 godine ubijen policajac Radenko Đapa, služen je pomen i položeni vijenci.